Franjevački samostan Duha Svetoga nalazi se u Fonjci na padinama brda Križa. U listopadu 2011. godini crkva i samostan su proglašeni nacionalnim spomenikom. Samostan Duha Svetoga je kulturno dobro svih naroda u Bosni i Hercegovini. U 15. stoljeću sultan Mehmed daje dokument Ahnamu kojom dopušta ispovjedanje katoličke vjere. U Samostanskom muzeju se nalaze knjige različitih vjeroispovijesti.